rezultati. Jer kad ste najbolji u državi sa čak i prosječnim rezultatom, onda vas jednostavno nema ko potirati naprijed. Mislim da konkurencija između Žunića i Mula Begovića uz mlade Premeruja i Mihaljevića može doneti još bolje rezultate. Evo je posljednje prilike za Kolašinca. 20-30. Ovo je odlično. Prestup. Ali prijestup. Sad se buni tamo. Misli da nije to... Ajde, imamo sad neko. Da nije to bio prijestup. Ovo je pobjednički hitac bi bio. Ovo je hitac na 21 metar. Možda ćemo iz nekog kuta kamere moći vidjeti je li bio prijestup ili ne. Kolašinac se još uvijek ne miri sa sudbinom. To bi bio sjajan hit za njega da vidimo koliko je imao najbolje ove godine. Da, nije opće prebacio 21 metar, 20.79. U stvari u karijeri nikad nije prebacio. Da vidimo sada. Da. Ne znam šta bi ti rekao, Sinša. Rukom je taknuo dolje. Da, ne. Prilično je jasno šta se dogodilo. Dakle, mislim da je sudac apsolutno u pravu. Da, šteta u tom zamahu, u toj inerciji, rukom dodirnuo. Tako, to je stvar inercije, da nije dotaknuo rukom ispred kruga, onda bi ispao iz kruga. Dakle, bio bi još veći prestup, tako da. Bio je blizu da se zadrži u krugu, ali nažalost to mu nije uspjelo. Da, to bi bilo na razini. Žao mi je, stvarno, jer ovaj, hitac je bio strašan, hitac je bio vjerojatno preko 21 metra, ali da bi se priznao, ipak mora biti ispravan. Šteta za Kolašinca, pamtit će u večer, jer to bi možda bio i njegov osobni rekord, to još se ne može pobiti. Dobro, žalio se, hitac se službeno mora izmjeriti, tu je delegat natjecanja, gospodin Kork Mazoglu iz Turske. Pa će vjerojatno delegat i žalbena komisija u kojoj sam također i ja imati još dodatni zadatak i ići pregledati usporenu snimku, ali mislim da po onome što smo mi vidjeli, doduše to smo vidjeli Štef, vi i ja, je sve prilično jasno. Jedno milijun gledatelja. Dobro, to će se još vidjeti, kut kamere imamo. Mislim na službene osobe koje su ovdje bacali, što oni nemaju priliku vidjeti.